Novi Travnik grad je kratke povijesti. Nastao je iz potrebe razvoja industrije od koje je danas malo ostalo. Posebno mjesto kulturnom i društvenom životu daje župa Novi Travnik. Hrvati vjernici toga gradića posebno zahvaljuju blaženome papi Ivanu Pavlu II. Koji je i posvetio kamen temeljac za novu crkvu. Na dan proglašenja svetim blaženoga Ivana Pavla želimo odati posebnu počast. Iz Novoga Travnika Silvio Stilinović. Pozdravljam vas iz Srednje Bosanske županije, točnije iz malog prekrasnog gradića Novoga Travnika. Nalazimo se s dobrim razlogom ovdje ispred crkve Presvetoga Trojstva u Novom Travniku. Naime, pokušat ćemo vam ispričati priču zašto su ljudi, katolici, Hrvati Novoga Travnika vezani uz Svetog Oca Ivana Pavla II. Toliko su vezani da su mu zaista odali veliku počast i u ovoj crkvi. Vjernici i dobrotvori te župe odlučili su naime ovom velikom čovjeku, svetom ocu i uskoro svecu, odati priznanje za mnogobrojna dobra djela, a posebice za iskazanu ljubav i naklonost hrvatskom narodu u napačenoj Bosni i Hercegovini. U župnoj crkvi u Novom Travniku, na dan proglašenja svecem, postavit će se 4 metra visok kip Ivana Pavla II. Kip je djelo domaćeg autora, akademskog kipara iz Novoga Travnika. Hrvati u Bosni i Hercegovini su bili veoma radosni povodom svih tih događaja, doživjeli su ga isključivo kao prijatelja, kao osobu, kao sveca, kao jednu veličinu koja je njima u tom trenutku zaista puno značila, naravno s obzirom na sve što se događalo u tim godinama i prije. Gospodin Jurišić, čija je cijela obitelj povezana s likovnom umjetnošću, posebice se bavi vjerskim motivima. Autor je i zavjetnog križa vrh Bosanske nadbiskupije. Sakralna skulptura, odnosno sakralni opus je najveći dio mog rada nosi, a što se tiče obitelji, pa mi smo svi tako vezani, pošto smo supruga i ja se na akademiji upoznali, onda smo kasnije dobili djecu koja su odrastala uz nas i gledala to što mi radimo, jednostavno u njima se pojavila valjda ljubav, potreba da radi nešto slično. Crkva je novo sagrađena. Kamen temeljac za novu crkvu u Novom Travniku posvetio je sveti otac Ivan Pavao II. Za svojega posjeta Banja Luci. U znak zahvalnosti svetom ocu i što je dolazio u Bosnu i što nam je dao kardinala, on ga imenovao, i što je evo divan uzor svima nama i puku i svećenicima i cijelome svijetu, u znak zahvalnosti za sve što nam je činio, mi smo se odlučili i imali smo i te sreće što u našem evo mjestu živi ovdje jedan dobar umjetnik, gospodin Zdeno, koji se rado odazvao i prihvatio da izgradi kip pape svetog Ivana Pavla II. U ovoj župi mnogi nalaze utočište, a župnik Vujica kaže kako katkada nije važna ni nacionalnost, ni vjeroispovijest. Važna je ljudskost, dobrota i spremnost na pomoć. Nije lak život u Novome Travniku, pogotovo Hrvatima. Malo je mogućnosti za opstanak u nedostatku radnih mjesta i zanemarivanju državnih institucija. Ipak i tu, kao i u cijeloj Srednjobosanskoj županiji, nadaju se da će mladi ostati. U protivnom, i ovaj bi grad mogao postati pust i napušten.